Agroistra, poljoprivredni magazin. Lijep pozdrav. Gledate poljoprivredni magazin Agroistra. Ostanite s nama i saznajte najnovije aktualnosti iz svijeta poljoprivrede. Posjetili smo peti Vinistrin M-Primer u Zagrebu. M-Primer je manifestacija koju održavamo već petu godinu za redom. Moramo reći ovoga puta najbrojnija do sada po broju vinara. Dakle, imamo 50 vinara iz Istre koji predstavljaju mladu Malvaziju ili koja je ostala mlada vina. Bili smo u Kringi gdje se gradi najduži suhozid u Istri te posjetili Grandiće gdje se selo uređuje istarskim kamenom. Dana 9. svibnja 2007. godine utemeljen je Europski suhozid ovdje u Kringi. Otkrivamo kako izgleda uzgoj bukovača. Bukovače su šampinjone najčešće uzgajane gljive jer ih je u principu jako lako uzgojiti. Znači, može se uzgajati doma, u vlastitom stanu, u nekoj garaži, u plasteniku ko što ih mi uzgajamo, tako da stvarno nije to problem. Dalmatinski pršut dobio je zaštićenu oznaku zemljopisnog podrijetla, što je deveti hrvatski proizvod zaštićen na tržištu Europske unije. Sve faze proizvodnje dalmatinskog pršuta od soljenja svježeg svinjskog buta do sušenja moraju se odvijati na zemljopisnom području Dalmacije. U sklopu trgovinskih mjera Europska komisija predlaže za razdoblje od 2016. do 2017. bescarinski uvoz godišnje kvote od 35.000 tona djevičanskog maslinovog ulja na tržište Europske unije podrijetlom iz Tunisa, čije je gospodarstvo oslabljeno zbog terorističkih napada. Ivan Jakovčić zahtjeva uvođenje dodatnih kontrola kako bi se osiguralo da je uvezeno maslinovo ulje doista i proizvedeno u Tunisu, te da je na tržište Unije uvezeno izravno iz te zemlje. U posebnom amandmanu Jakovčić od Europske komisije traži da dođe li u 2017. do poremećaja na europskom tržištu razmotri odobrenu kvotu za uvoz maslinova ulja iz Tunisa. Nemam nikakve dvojbe da Europska unija treba pomoći Tunisu. Tunis se nalazi u iznimno teškoj gospodarskoj situaciji zbog globalnih političkih prilika. Međutim, s druge strane, isto tako nemam nikakve dvojbe da Europska unija treba zaštititi vlastite proizvođače maslinovog ulja. I zato sam zajedno sa španjolskim i italijanskim kolegama uložio amandman koji će biti na glasovanju idući tjedan i vjerujem da će većina u Europskom parlamentu prihvatiti naš amandman. Mi zaista moramo znati da li će se uvoziti ulje iz Tunisa ili će to biti možda i nekakav šverc, što može biti naravno vrlo, vrlo opasno. A s druge strane, također moramo i zaštititi ogromnu količinu koja se proizvodi u samoj Europskoj uniji. Dakle, mi imamo dva velika razloga zašto ulažemo taj amandman i nadamo se da će Europska komisija i većina u Europskom parlamentu prihvatiti naše amandmane. Bili smo u Zagrebu na petom Vinistrinom M-Primeru kušanju mladih Malvazija. U nastavku saznajte kakva je bila berba 2015. U zagrebačkoj esplanadi 50 istarskih vinara predstavilo je mlade Malvazije na petom N-Primeru. N-Primer je vrlo cijenjen i specifičan način kušanja vina. Radi se o francuskom trendu koji ima dugu tradiciju. Predstavljanje mladih vina želi se prikazati potencijal berbe. M-Primer je manifestacija koju održavamo već petu godinu za redom. Moramo reći ovoga puta najbrojnija do sada po broju vinara. Dakle, imamo 50 vinara iz Istre koji predstavljaju mladu Malvaziju ili koja je ostala mlada vina. U biti se pokazuje kakva je bila berba kroz regiju. Dakle, imamo vinare doslovno iz cijele regije, od sjeverne, centralne, zapadne, istočne ili južne Istre. Svakako je to i prilika i za neke male vinare, možda koji si ne mogu dozvoliti da budu na nekim velikim svjetskim smotrama, da se ovdje pokažu oni koji su članovi udruge, njima je naravno besplatan nastup, tako da sigurno mogu doći do nekakvih kontakata što se prodaje tiče. Kušanje mlade Malvazije od 13 do 16 sati bilo je rezervirano za profesionalce i medije, a degustacija za širu javnost otvorena je nakon 16 sati. Berbu 2015. predstavio je Sandi Paris iz Hrvatskog sommelier kluba.
Vinogradarski odlična godina što se tiče odnosa sunca i vode, odnosno sunca i kiše. Ono što smo mi organoleptički ili someljerski probali, što se oka tiče, to su već vina stabilizirana, filtrirana, bistrena. Onda što se mirisa tiče, dominantno voćnje ove godine, za razliku od prošlih godina kada su imali više mirisa po cvijetu akacije. Ove godine, napominjem još jedan put, voćnja. I ono što je po meni najbolje iz prethodne berbe 2015. a to je sada već usklađen okus ili ukus. Dakle, ono što mi kažemo ravnoteža, odnos između šećera i kiseline. Dakle, to su vina koja su danas već potpuno uravnotežena. Vina iz berbe 2015. koja vjerovatno će imati potencijal za jedno odležavanje. Prošlogodišnjom berbom vinari su iznimno zadovoljni. Rijetke su takve godine kad se sve poklopi. Znači, Malvazije od ove godine su sada na Bistrenju. Kao mlade su dosta već imaju svoje arome, svoje buke, dosta jakovega izrazito. Dosta brzo su više nego lani su zrele u doba u Ištajun i tako. I one, po meni, bi morali biti tamo 5-6 mjesec, bi morali biti na vrhuncu i jako dobro, dobro vino bi morali biti. Pa s lanskom berbom smo zadovoljni, da, jer je bilo baš bilo grozdje, bilo dobro, zdravo, cuker i kiseline u redu. Znači, se poklopilo sve skupa, se poklopilo da bude i zadovoljni smo po kvaliteti i po kvantiteti. Znači, alkoholi će biti malo više to lito, dosta pitka vina, svježa, ono, dobro će biti, dobro lito će biti. Mlada vina, ova berba 2015. smo jako zadovoljni, konačno jedna prava berba nakon 2014. je, za razliku od 2014. je baš ono kako treba biti. Takvu berbu mislim da možemo samo poželjeti da bude. Sada već se vidi na vinima, ovdje bitne karakteristike, voćnost, širina okusa, to već sada je izraženo. Znači još kroz bistrenje, malo odležavanja u drvu, ne previše, i onda filtriranje, taloženje, punjenje, mislim da to će biti do sezone baš vino ono kako treba, kako možemo samo poželiti. Jer nisu, svaka berba je dobra, ali samo rijetke su kao 15. koje se mogu svrstati u najbolje berbe. Uz mladu Malvaziju posjetitelji su mogli degustirati i žminski sir. U svako vinograd je neki dobar sir, tako da smo mi tu donesli sada tri vrste sira. Jedan kravlji sir koji je nježni, koji ide uz mlade Malvazije, uz mekša, laganija vina. Jedan jači sir koji bi bio uz neke jača vina. I normalno sir s tartufima koji je nezaobilazan kod nas. Na smotrama sve se češće viđaju žene. Sve je više vinarki koje nastavljaju obiteljski posao i tradiciju. Ja sam osobno u ovaj posao krenula kao dijete sa 14 godina. I znači, kao cura, djevojka, dosta je to, znači, fizički posao u nekim trenucima, ali ima ljepotu, prirodu, znači, druženje sa ljudima, degustacije. Nije problem, koliko god možda bi neki to stavili kao muški posao, nije, jer jako puno je kolegica u tome, znači, uvijek je to u obitelji, naravno, kćerke, vinara, kreću dalje, nastavljaju posao. Tako da je interesantno, daleko do toga. Ne bi mijenjala za neki drugi posao. Za vinske znalce en primer je vrlo važan. Kušaju se vina koja će se tek za nekoliko mjeseci pojaviti na tržištu. Ova smotra danas mislim da je jako važna, zbog toga što ljudi mogu kušati mlade Malvazije, znači do sad koje nisu imali prilike nigdje kušati. Znači, to je berba 2015. Mogu sve istarske Malvazije kušati na jedno mjesto, a to je ovdje u ovoj dvorani. I mislim da tu mogu steći dojam o cjelokupnoj, znači, prošloj godini, kako je bila berba. A isto tako mogu naći, možda, ajmo reći, svog favorita među svim tim vinima. I na taj način znati koje vino će možda uvrstiti na svoju kartu, svoj kafić ili možda konzumirati doma privatno. Evo, sad od 1 sat do 3 sata imamo degustaciju, znači, za poslovne partnere koji su došli ovdje pozivnicom. Znači, svako od nas vinara ima nekog svog poslovnog partnera kojem smo poslali pozivnicu i on je na temelju naše pozivnice došao ovdje.
Mislim da je ova manifestacija važnija zbog toga da nas ljudi vide ovdje, znači da kontaktiramo sa svojim kupcima koji dugo godina od nas kupuju već vina ili recimo možda da upoznamo neke nove kupce, potencijalne i tako. Ali najvažnije je biti ovdje, biti prisutan i dati ljudima do znanja da smo na tržištu i da se borimo. U općini Tinjan grade najveći suhozid u nas, a mjesto Grandiće na Barbanštini temeljito uređuju istarskim kamenom. Kamen za ljepši kraj, za reklamu, za pokazat, možda i za Ginica. U općini Tinjan zidaju europski suhozid po tematici sličan južno-istarskim kažunima ili terasama u srednjoj i sjevernoj Istri. Ruke na muke stavili su prije gotovo 9 godina, već tada su odlučili kako će to biti najduži suhozid u nas. Dana 9. svibnja 2007. godine utemeljen je europski suhozid ovdje u Kringi. Svrha europskog suhozida bila je očuvanje tradicije graditeljske baštine ovoga kraja, ali isto tako praćenje europskih kretanja, odnosno povezivanje najprije Kringe i Tinjana, a zatim i cijele Europe. Zanimljivost ovog europskog suhozida je donijeti kamen iz bilo koje kraja svijeta i ugraditi ga u zdanje kojim će se ponositi kraj i donositelj građevinskog materijala. Znači, posebnosti ovog zida, odnosno ideja na koji način se taj zid gradi je taj da znači, svaki posjetitelj koji dođe u općinu Tinjan, kao i stanovnici općine Tinjan, naravno, može sagraditi zid, odnosno sudjelovati u njegovoj gradnji na način da postavi jedan kamen. Tu imamo kamenja stvarno iz cijele Europe, čak i dalje, čak iz Izraela, jedan naš stanovnik donio. S obzirom da od 2010. godine imamo konstantno europske projekte na način da sudjelujemo u znači, programima Europa za građane. Imali smo tu goste iz Mađarske, Poljske, Španjolske, Francuske, Italije, Austrije. Tako da svi ti ljudi koji su došli znači, u sklopu tih projekata su stavili svoje kamenje. Isto tako, dosta nas posjećuju učenici osnovnih škola koji u okviru nastave dolaze naučiti nešto o graditeljskoj baštini Istre. Tako da, znači za svaki kamen koji se ugradi, općina izde certifikat. I time postaju ljudi službeni graditelji ovoga zida. Na 4000 metara suhozid i drugi sadržaji čine stazu povrh Križanske i Tinjanske drage. Ona povezuje najljepši dio općine Tinjan, kazat će vam svaki Križanac. Znači, europski suhozid nije sam. On u sebe ima i biciklističku i pješačku stazu. Najmanje 2 puta godišnje se organizirano dešavaju pješačenja za dan općine i za dane pršuta, a biciklistička staza je također stalno u funkciji, tako da kroz cijelu godinu i pješaci i biciklisti je koriste, što je jako dobro i za turiste koji posjećuju ovaj kraj. Na Tinjanski suhozid kamen nose posjetitelji, ljubitelji prirode. Selo Grandići na Barbanštini također dobiva starinski zid. O kamenju skrbe sami. Jedan dio kamenja Čaranje Falija smo dopeljali ovaj skorun z polja i svega tega, ali nismo rušili stare zide. I sad dolazimo na ono čije je najvažnije. Ni mi, ni Istarska županija, ni općina Barban nismo riješili pitanje kako naći kamenje da moramo obnavljati zide. Znači, kega god se to pite, nida ništa ne zna o temu govoriti. Znači, nida nima kamenja starega da se more normalno zida kao što je bilo nekada. Kopat ne smite, a ni županija, ni ovaj općina ni predvidjela ovaj nankjedan kamenolom da se more vaditi kamenje tradicionalno na stari način, ča bi se koristilo ovaj za obnovu starih zidi. Ali puštimo to ča. Našli smo formulu kako ovaj uzidat zid tradicionalno, znači sa šablunom, sa blatom, sa sabijom. I kao što se glas o Tinjanskom suhozidu čuje na drugom kraju svita, grandički građevinari se nadaju kako će njihova akcija biti poticajna. Svi oni koji će to vidjeti,
imaće inicijativu u svojim selima da pokušaju isto to učiniti, jer mi znamo sada kako to ide. Ide kada se složi selo. Najključni ljudi u selu kada povuču, onda svi se priključe. I to je isto jedna pouka za ono što pred nama generacijski stoji. I rezultata će biti. Ovo selo, sada gledamo zid, gledamo tamo prekrasne rješenja kuća koje nas jednostavno inspiriraju da imamo razloga da mislimo kako ćemo u budućnost graditi svoje kuće u našim selima. Tinjanski zid neće tako brzo biti izgotovljen, a Grandići već planiraju feštu za Likuh. Kad lipo sve selo završimo, lipo će nam biti kraj i ćemo napraviti jednu lipu feštu i da je znak da smo završili delo. Posjetili smo Matiju Horga koji nam je pokazao kako izgleda proces uzgoja bukovače. Bukovače su šampinjone najčešće uzgajane gljive jer ih je u principu jako lako uzgojiti. Znači može se uzgajati doma, u vlastitom stanu, u nekoj garaži, u plasteniku kao što ih mi uzgajamo, tako da stvarno nije to problem. Znači bukovača raste na slami kao najčešće podlozi na kojoj se uzgaja zato što iz nje crpi celulozu pomoću koje se hrani. I ovaj proces, znači kako se proizvodi, slama se prvo samelje, zatim se mora pasterizirati, znači kuhanjem na nekih 70 stupnjeva, da bi se ubile ove druge gljivice koje mogu se naći u slami. Onda se puni u najlonske vreće, sloj slame, sloj micelija, da bi se to, kad se vreća napuni, zatvori se, naprave se otvori, kroz koje će kasnije izrasti gljiva i stavlja se na tamno mjesto na temperaturu od 20 do 24 stupnja uz visoku vlagu. I nakon otprilike 2 tjedna, ako je konstantna temperatura, dolazi do priraštanja. Znači, miceli se proširi po slami i nakon tog vremena, otprilike 10 dana, treba da počnu gljive nicat van. Onda se stavljaju na svjetlije mjesto, znači u plasteniku nema potrebe za umjetnom rasvjetom, ali ako je neki, znači garaža ili neki tamni prostor, stavi se jedna obična lampa od 100 vati i to je u principu dosta. Ovo je miceli. To su spore bukovača nasađene na zrnu pšenice koje se nasađuje u sterilnim uvjetima i ona se promiješa sa slamom. Prva faza kad priraštanje počne, spore gljiva se počnu širiti po slami i nastaje ovako male bijele točkice koje u kasnijem periodu se prošire po cijele slami, dobivamo ovakav primjer. I na kraju je ovo finalni proizvod, kad počnu izlaziti gljive van kroz te rupe koje smo napravili, izlaze i beru se. Bitna je čistoća prostora, prostor se prije nego što se gljive stave mora biti dezinficiran, može se upotrijebiti izosan za dezinfekciju, jer u protivnom može doći do pojave zelene plijesni, koja je konkurentska gljiva, da tako kažem, na podlozi, i ona može jednostavno uništiti cijele nasade i to u roku od 2-3 dana. Tako da je to jedan od problema, recimo kod uzgoja gljiva, što kad krene problem, on jako brzo se proširi i propadne cijela serija, recimo, vreća. Pomoguće ih uzgajati doma, bitno je sterilizirati slamu, da je usitnjena, da je sterilizirana i napravi u ovakvoj vreći i stavi na jedno tamnije mjesto, recimo u špajzu ili tako nešto, i kada one počnu izlaziti van da dobivaju svjetlo otprilike 12 sati dnevno i mogu se i doma uzgajati. Samo isto prostor treba dezinficirati da ne bi došlo do plijesni i drugih gljivica. Bukovače su bogate proteinima, mogu biti zamjena za meso, recimo u vegetarijanskoj prehrani. Konzumiraju se, mogu se raditi na roštilju, u pohati, mogu se sušiti, kiseliti, tako da imaju stvarno široku primjenu. Gledali ste poljoprivredni magazin Agroistra. Pratite nas od ovoga tjedna i na web stranici www.agroistra.hr. Vidimo se i sljedeće nedjelje u isto vrijeme. Lijep pozdrav! Agroistra, poljoprivredni magazin.